Rame je najpokretljiviji zglob na tijelu, zbog čega vrlo često podliježe nestabilnosti, kao posljedici ozljede prilikom koje rame iskoči iz svog ležišta. A može biti i spontano, najčešće kao posljedica lošeg balansa mišića i lošeg položaja lopatice. Načini liječenja nestabilnosti ramena su ovise naravno o uzroku, ovise o oštećenjima koje su se desile kod pacijenta, svakako i dobi i aktivnosti pacijenta. Tako da možemo to podijeliti u dvije velike grupe, neoperacijsko liječenje, odnosno konzervativno, fizikalnom terapijom, vježbama, jačanjem mišića, stabilizacijom muskulature koja drže lopaticu i cijeli rameni pojas i naravno operacijsko liječenje koje uključuje stabilizaciju ramena nekakvim tehnikama ili zatvorenom, odnosno artroskopskom metodom, gdje se putem kamere i kroz malih rupica ulazi u zglob i šivaju potrgane strukture u ramenom zglobu, i otvorenim načinom kod koštanog oštećenja čašice ramena kada je nemoguće stabilizaciju učiniti artroskopskom tehnikom. Tada se koriste tehnike otvorene stabilizacije ramena. Nakon uspješnog operacijskog zahvata u specijalnoj bolnici za ortopediju dr. Nemec, pacijenti se ubrzo mogu vratiti svojim svakodnevnim aktivnostima. Cijeli proces odlikuje individualni pristup svakom pacijentu, kako kod odabira liječenja, tako i kod postoperacijske rehabilitacije.